Evo, moj dragi Marin, prijatelj i klijent, jedan vrijedni klijent, vječni klijent koji stalno trenira, topi salo, topi masti. Koliko smo do sad izgubili kila, Marine? Koliko si do sad izgubio? 60 kila. Znači on je nepresušno izvor gubljenja i dobivanja kila, znači dobije pa onda gubimo, dobije, to je sve jedan životni ciklus. Uglavnom, evo sad se vozimo, idemo na Jarun snimati moj video vježbi, u 7 vježbi sa 7 ponavljanja, nije 7 minuta, bit će malo dulje, ćete moći napraviti cijeli trening za cijelo tijelo i to na otvorenom, u prirodi, znači ne u zaguštenim teretanama, idealno za ljeto, treba vam samo vlastito tijelo, dobra volja i naćete neki parkica, par nekih šipki i može šipka dance, bar dance, nije, bit će tijelo dance, odnosno vježbe oko par šipki samo. Marin je moj stalni snimatelj u svim ovim eskapadama što se tiče vježbanja i u videima u kojima ga ne vidite jer je on čovjek iza kamere. On je taj koji snima, sad više ne montira, naučio je mene montirati, tako da evo, zahvaljujući njemu moram reći sam naučio puno toga i o montaži. Tako da sada ga više ne ja vidim sam montirati, tako da sve ono što je loše, kad ne čujete zvuk, kad je sve bez veze, to je zato jer sam ja radio. Vidimo se na Jarunu. Pozdrav svima, ukoliko nemate vremena za trening i nemate teretanu u blizini, danas ću vam pokazati kako možete napraviti trening cijelog tijela u vrlo kratkom vremenu, proći sve mišićne skupine glavne i naravno taj trening možete raditi u teretani također kad nemate vremena, ali ako ste na putu, na godišnjem odmoru, znači dovoljno vam je samo vaša dobra volja, vaše tijelo. Ne treba vam izgovori i evo recimo ovako nešto, to možete naći stvarno u svakom gradu, bilo gdje da ste parku, možete naći ovaj razboj, nekako vratilo za zgibove i to je stvarno dovoljno. Uglavnom, trening za cijelo tijelo bilo bi dobro da obuhvati 4 osnovna pokreta, znači da imate jedan pokret privlačenja, jedan pokret odgurivanja, bilo bi dobro jedan pokret pregiba kukova, znači hip hinge i pokret naravno čučnja. To ćemo sve ubaciti u ovaj trening. Sada ćemo napraviti 7 vježbi koje ćete raditi u 7 ponavljanja, u 7 krugova bez pauze, ako možete. Odmarajte se baš kad morate. Bitno je samo da radite što manje pauze, znači radite što brže možete, ali pod uvjetom da zadržite ispravnu formu svake vježbe, svakog ponavljanja, da radite puni pokret i da jednostavno osjetite mišiće koje radite. Vježba broj 1 je vježba za donji dio tijela, znači za noge. Radit ćemo čučnjeve u kombinaciji sa iskorakom, sa eksplozivnim iskorakom. To je jedno ponavljanje, dakle takvih 7. Dakle čučanj, iskorak, zamenite nogu, vratite se, to je jedno ponavljanje. Druga vježba na koju prelazimo nakon čučnjeva iskoraka su dipsevi za tricepse. Treća vježba na koju idemo odmah nakon triceps dipseva je pull-up, odnosno vježba zgibova. Možete koristiti nathvate, možete koristiti pothvate, znači pull-up, chin-ups, možete ići ispred glave, iza glave, kako god, trebate napraviti 7 puta da bude pravilno, duplo sporije dolje nego gore. Četvrta vježba je hip thruster, odnosno podizanje kukova na podu. Idemo na to. Lezite na podlogu, stavite noge pod 90 i podignite maksimalno kukove gore, stisnite stražnjicu 1 sekundu, polako vratite. Stopala su dolje na podlozi, osim za one koji ne mogu dobro osjetiti, znači oni koji imaju dominantni kvadriceps, oni ne mogu toliko u ovoj poziciji kada su stopala na podu osjetiti gluteuse, oni trebaju podići prste, biti na petama. Ukoliko ne osjetite ni tu varijantu, onda jednu nogu podignite u zrak i onda napravite hip thruster.
Sljedeći je sklek eksplozivni sa pljeskanjem, dakle spustite se skroz do dolje i onda se eksplozivno, maksimalno koliko god možete, snažno odbite i napravite jedan klap, pljesak. Sljedeće je toast to the bar, ili ti, kako naziv kaže, prsti do šipke. Posljednja, 7. vježba je head bangers, dakle bang bang in the head. Vježba za biceps, vrlo rijetka vježba koju nisam nadopćit koji izvodi po teretani, ali je odlična. Primite znači sa pothvatom šipku za zgib, gore znači na vratilu, širina ramena i ne idete gore dolje kao kod zgibova, nego idete napred, nazad. Bitno da se podignete do brade, iznad brade, i ukoliko se tijekom vježbanja počnete spuštati, sve više i više, ponovo se podignete gore i onda nastavite raditi napred, nazad. Ono što je jako bitno je dakle što više izolirati biceps i učvrstiti, znači ukrupiti cijelo tijelo. Za one koji ne mogu napraviti headbangers, dakle na zgibovima napred nazad za bicepse, imam mrvicu lakšu varijantu, isto jedna dosta neobičajna vježba, ali odlična za snagu privlačenja, za snagu ruku i za prilično masivne bicepse. Ja je često kombiniram čak i u treningu s utezima. Dakle, radi se način, primite nathvatom. Ova vježba se zove obrnuti australski chin-ups, bolje zvuči na engleskom. Reverse australski chin-ups. Što ste više dolje, to vam je teže. Što ste gore, to vam je lakše. Dakle, ovako. Teža varijanta. Ste niže. Dakle, lakše je kad ste gore, povlačite više na donji dio leđa, a teže je kad povlačite na ovaj srednji dio leđa, da je tijelo više niže. Idemo sad spojiti svih 7 vježbi i napraviti jedan cijeli krug da vam pokažem, a vi ćete napraviti onda još 6. Mislim, radio sam ja 6, ali neću sad, bit će dovoljno jedan krug.
Uspio. Sad još samo 6 puta. Bez pauze ili što manje pauze. Dakle, vježbajte na odmoru, vježbajte i kad putujete. Ovo je stvarno idealna kombinacija. I kad nemate vremena i u teretani želite napraviti jedan kratak brzinski trening. A za nekih 7 krugova, ovisi sad kako ste u kondiciji, treba će nekih 15-20 minuta. Za sve ostale savjete o prehrani o treningu, ako želite imati tako prekrasnu boju kože, tijelo, pratite moje savjete na Instagramu, na Facebooku, linkovi će biti tu negdje iza leti. I naravno pratite i čitajte najposjećeniji i najbolji portal u regiji, buildingbody.com, za koji kao premium autor pišem članke i gdje će se naći ovaj video i članak. Tada! A sada reklame. Imamo ovu predivnu Poleo sportsku bočicu, shaker i bidon. Iz ove Poleo bočice ako pijete nikad nećete biti žedni ako u njoj imate vodu. Danas načinimo se sa snimanja, sjećanja, ja sam samo još reći, Marin Osić je moj jako bogatinski prijatelj. On je jedan od najnepoznatijih youtubera, imena Marin the Unknown, znači stvarno sam došli dobro da bude potpuno nepoznat, kao da ja sam malo šanse poterujem, ali vi stvarno pogledajte Marin the Unknown, ima rijetko edukativne, rijetko meaningful, useful i jako pametne, izuzetno zabavne, znači gledajte Marin the Unknown. Nadam se da svi znate šta je The Unknown, jer Marin ima problema sa svojim fanovima, reci kako. Ljudi ne znaju pročitati, ne znaju kako se piše, ne mogu me pronaći. Znači lijepo piše D-H-E, unkno, duplo V-on. The Unknown. Ljudi ga pitaju, ljudi mu se javljaju. Jer ne znaju kako. Znači, često je The Unknown, Unknown, ne znaju. Šta kažu, kako se zove, šta si ti Unknown? Nešto. Ne. To je fascinantno, znači Marin the Unknown, znači nije poznat, ne želi biti poznat, ali su njegovi videi poznati. Znači, rad treba govoriti za nas, to je ono što mi želimo. Znači, njegova čuvena zaštitna, zaštitni trademark, mislim logično da ako je trademark da je zaštitni, pa opet je skočilo i sa tim se on ponovio na vrlo pusto tržište youtubera. Biti bolji, vježbajte, budite zdravi, ostanite zdravi. Evo, ja imam 42 godina i evo, nisam školovala od vremena pa do sada, ali evo hoću reći da ukoliko živite zdravo i pazite na sebe i vježbate, možete stvarno dugo izgledati, ok. Tebi si super trener, najbolji i najposvećeniji od svih koje sam imao do sad. Hvala, stvarno. A imao sam samo njega, ali nema veze. Evo, da, i priznajem stvarno ovih 50 kuna koji sam mu prije ovoga dao da ovo kaže, stvarno su do sada najbolji uloženih 50 kuna u marketing.